San mnogih u svijetu, umornih od posla i stresa, jednog dana biti slobodan, probuditi se kasno ujutro, nasmiješiti se zadovoljno. Danas neću gledati dosadna lica, slušati iskompleksirane šefove, trčati da sve bude na vrijeme. Danas ću početi novi život, konačno u penziji, ali postoje i drugačiji ljudi koji se plaše cijeli život, boje se novih izazova. Promjene su za njih potres. Kako će sutra preživjeti? Na pomen penzije strah ih obuzme. Osjećaj da postaju bezvrijedni. A nije tako. Znam. Imamo razloga da živimo. Uloga djeda, uloga nane, još mnogo toga u život stane. Podigni glavu, kreni smjelo, nismo otpisani. Ne gledaj sa strane, odbaci komplekse, udahni duboko, jer život je jednokratna ponuda. Reprize sigurno nema. Dragi moji penzioneri, niste otpisani, niste bezvrijedni. Znam, neki nas ne cijene, tretiraju ko stoku, ali pogledajte u ogledalo. Ako te osoba iz ogledala ne cijeni, sigurno neće ni drugi. Odavno je jasno meni, ako brinete šta drugi misle o vama, predali ste život u tuđe ruke. Zato se trgnite malo, da proživite vrijeme do kraja što je ostalo. Ovo je specijalno napisano za penzionere. Živjeli!